Pozdrav pričaljupci! Danas pogađamo jednu vrlo dobru knjigu. Ovo možda nije njena najpoznatija, to je sigurno nije njena najpoznatija, no meni je ovo jedna od najpamtljivijih knjiga. Čitam vam prvo poglavlje, vi pokušajte pogoditi, a onda ću vam nešto reći o knjizi. Krvnikova kći. Proljetni dan, vedar je, a ljudi su mračni. Okupljeni na obali Kaptolskog ribnjaka gledaju djevojku koja rukama kopa zemlju. Iza nje kaptolski desetnik s olovnim bičem. Izmučena nevoljnica digne pogled kao da traži pomoć, ali desetnik vikne: kopaj, kućo đavolova, ili će se moja remenjarka napiti tvoje krvi. Djevojčino tijelo klone nad jamom, ruke se ponovo zarinu u zemlju. Ljudi oko nje šute kao da nešto iščekuju. Što je jama dublja, njihove se glave spuštaju niže. Njihovi pogledi traže. Onda se svi uznemire, zamrmore. Na dnu jame mrtav čovjek. Kaptolski desetnik klikne slavodobitno: aha, dakle ga je ipak zakopao. Onda digne svoj bič. I tako dalje, i tako dalje. Da ne odamo u crni dio. Izuzetno napeta priča u čak 2 dijela. Da vidimo zna li netko pogoditi o čemu se radi. Ja vjerujem da neki znaju. Ovo je jedna od žena koje moraju ući u hrvatsku povijest. To je sve ušla u hrvatsku povijest. Nije ušla, ja mislim, u hrvatsku lektiru, nažalost. Nadam se da je negdje. Radi se o našoj poznatoj spisateljici Mariji Jurić Zagorki, koja je za mene osobno pretvorila povijest u nešto živo, nešto zanimljivo, i čitajući njene knjige po prvi put sam otkrila toliko zanimljivih stvari o povijesti Zagreba, Hrvatske, naših vitezova, kraljeva, kraljica, nešto što mi u školi nismo tada uopće spominjali. Bilo mi je izuzetno zanimljivo onda uzeti stvarno povijesne knjige i proučavati koliko je ovo povijesna fikcija, a koliko tu ima stvarnoga, koliko već iz knjiga možemo provjeriti jer nismo tada živjeli, ali izuzetno zanimljiva priča. Nadam se da ćete pročitati bilo koju Zagorkinu priču. Ako već niste, a ako jeste, evo ja sam sad čitajući samo ovaj odlomak poželjela ponovo pročitati ove knjige. Jer ova knjiga, Plameni inkvizitori, ima čak 2 dijela.